Dobar dan, dobrodošli u vijesti. Jučer je održana 16. sjednica Gradskog vijeća grada Nova Gradiška. Najvažnija točka dnevnog reda bila je rebalans gradskog proračuna za ovu godinu, koji je većinom glasova vijećnika i prihvaćen. U strukturi prihoda povećani su prihodi poslovanja za gotovo 700.000 eura, te prihodi od prodaje koji su veći za oko 196.000 eura. Kad se tome dodaju i prenesena sredstva iz prethodne godine, dobije se iznos od 1.320.000 eura. Višak sredstava potroši se između ostalog na povećanje plaća zaposlenika gradske uprave. Vijećnici HDZ-a rebalans nisu podržali. Najviše im je zasmetalo ono što u proračunu ostaje isto. Ono što ostaje isto, to je isti iznos za stipendiranje učenika i studenata. Dakle, meni je drago čuti da se povećavaju plaće u gradskoj upravi, ali jednako tako se povećavaju i troškovi života studenata i učenika. Ostaje isto socijalna samoposluga. Znam iz aktivnosti naših volontera da socijalna samoposluga ima kud i kamo veće potrebe. Ostaje isto zbrinjavanje mladih obitelji. Ostaje na istoj stavci uređenje dječjih igrališta. Četiri generacije i 120 godina postojanja kovačkog obrta. Veliki jubilej ove godine proslavila je vrijedna obitelj Žambok iz Ruščice. Njihova dugovječnost te izvrsnost u radu prepoznala je sada i na nacionalnoj razini, te u njihove ruke stigla je prestižna nagrada statua Zlatne ruke Hrvatske obrtničke komore. Članovi obitelji ističu ključ uspjeha i upornost, rad i znanje. Moramo prije svega biti vrijedni i dosta znati i dovoljno uporni da bi mogli od toga živjeti. A od tog posla se može živjeti. Nikad obogatiti, nemamo kuću na moru, nemamo vikendicu u Brdu, stan u Zagrebu ili ne znam ni ja šta. A i ne treba, ne možemo na dva kreveta leći ni sa dvije žlice jesti. Prije svega drago mi je zbog oca što je tolike godine rada uložio u to, toliko truda, toliko svega, toliko znanja. I mislim da je dobio tu nagradu zasluženo. Naravno, ja i brat smo ponosni na tu nagradu i nastavljamo dalje. A u općini Brodski Stupnik proteklih je godinu dana dominirala lokalna sinergija. Riječ je o tako nazvanom projektu ukupne vrijednosti 53.445 eura kojega je sufinancirala Europska unija i oko kojega su se u toj općini ujedinile sve udruge civilnog društva kako bi kroz niz projektnih edukativnih i društvenih aktivnosti osnažile svoje potencijale te svoje članove osposobile za vođenje udruga, za upravljanje kriznim situacijama, za ekonomska znanja i pripremu i provedbu budućih europskih projekata. A kakvi su rezultati ovoga projekta predstavili su na završnoj konferenciji. Da, završio je, odnosno pri završetku je projekt Lokalna sinergija, prijavitelj, odnosno korisnik projekta, udruga športsko društvo Brodski Stupnik Stari Slatinik, koji je evo 12 mjeseci provodila u partnerstvu sa općinom Brodski Stupnik kao jedinicom lokalne samouprave i sa 6 drugih organizacija civilnog društva. To su, kao što sam nabrojala, udruga Stup, kulturno-umjetničko društvo Zrinski, zavičajno društvo Stari Slatinik, vatrogasna zajednica općine Brodski Stupnik, udruga Zlatnik i lokalna akcijska grupa Posavina. Početkom ovoga tjedna nogometaši Oriolika i Zorjovca krenuli su s pripremama za novu sezonu. Treneru Miroslavu Stefanoviću na prvoj prozivci odazvala su se 24 igrača, od kojih je njih 23 odradilo prvi trening. Crvene su ovog ljeta napustili Oliver Marosavljević, Luka Lužanac i Borna Fligić, tako da na popisu trener Miroslav Stefanović sada ima 28 igrača. Od novih imena u Oriolik se nakon 3 godine provedene u susjednom Svačiću i Starog Slatinika vratio pouzdani stoper Stjepan Stubičan. Isto se može reći i za Ivana Jozića iz Slobodnice, koji je također 3 godine proveo u još jednom susjednom klubu, ali slavi iz Pleternice. Uz njih novo ime je i mladi Karlo Donković iz Batrine, koji je prošao mlađe uzraste u Osijeku. Pa igrački kadar sa dva pojačanja koja su sigurno već spomenuta je pojačan. Da tako kažem, mislim da smo mi i prošlu sezonu bili dosta konkurentni, neke stvari nisu funkcionirale u tijeku izostanka nekih bitnih igrača. Mislim da s ovom dvojicom još dobijamo dodatnu širinu, plus igrači kod kojih ćemo vidjeti što možemo očekivati, ali ćemo vidjeti hoće li ostati ili neće u kadru.
kasno poslijepodne i navečer izraženiji pljuskovi praćeni grmljavinom, ponegdje i nevrijeme s jakim vjetrom. Puhaće umjeren i jak sjeverni i sjeverozapadni vjetar uz osjetno osvježenje. Najviša temperatura kretat će se uglavnom oko 33 Celzijeva stupnja. Bilo to sve u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Hvala što ste nas gledali. Ostanite dalje uz naš program. Lijep pozdrav!